Policija u domu Bakija Đoganija. Denserova supruga želi da se ubije. Bojana se hitno oglasila nakon skandaloznih optužbi. Kao bomba je odjeknula vest da je supruga Andrije Đoganija, koji je poznatiji kao Baki B3, neverna pevaču i da je sa njim samo iskoristi. Izvesna Biljana Đekić je podelila fotografije svog supruga i denserove žene, tvrdeći da su njih dvoje bili zajedno. Bojanu, Bakijevu suprugu ova vest je potresla. Ona se vidno potresena oglasila, te je istakla da se samo uslikala sa čovekom koji je bio na njenom nastupu. Kako tvrdi, nakon toga je došlo do haosa i njegova supruga je krenula da ga proganja. Uopšte mi nije dobro nakon ovih laži, rekla je Bojana kroz suze, pa nastavila. Sama sam kod kuće sa dvoje male dece. Uopšte mi nije dobro. Žena je psihopata, to se vidi. Na, ona je ganjala i moju kolegenicu pevačicu, pretila nam je. Ja u životu nisam doživjela ovakvo poniženje. U šoku sam i jako me je sramota. Ja ne mogu preko ovoga da pređem. Dolazi policija sada i prave zapisnik. Sledio je krivična prijava za klevetu i blaćenje, rekla je ona za informer.